Weeka, onda u sklopu Open Access Weeka sam event show koji se dvija u Hrvatskoj. Kao podići svijest Open Access-a, otvorenog pristupa, a tome što je dosta novo, što je nekako vrsta revolucije, ajmo reći, pogotovo među studentskim publikom. Ono što je zanimljivo je teme vezane uz vlasništvo, kritički pokreti, ono za copyright i za informacije koje bi trebali biti besplatno dostupne svima, slobodne kulture i slobodne softe. Event show je važan oko same senzibilizacije javnosti, oko važnosti dijeljenja znanja, važan je oko senzibilizacije studenata koji će kasnije biti znanstvenici, da se pripreme na sve promjene koje se odvijaju u znanstvenom izdavaštvu i u znanstvenoj komunikaciji općenito. Danas trebamo samo da budemo dovoljno otvoreni i da sačuvamo slobodan protok informacija kako bismo vidjeli te potencijale, oni se naziru. I nemojte da se bavite ograničavanjem realnosti.